pjesma Međugorja, poziv je to za cijeli svijet, poziv za ljude dobre volje, da nađu sreću i mir, da pjevamo Ave Marija, pjesmu našu nek čuje sav svijet, da pjevamo Aleluja, za novi i bolji svijet. I could play with fingers to set around my wrist. Spoštovani prijatelji pred televizijskimi ekrani, prav dobrodošli v naši domači oddaji Pot poti. Danes nam bo urednica Višnja Spajić na Radio Mir Međugorje v Bosni in Hercegovini predstavlja ta krščanski radio. Prav je, da povem, kje v Sloveniji se da Radio Mir Međugorje poslušati. Obveščam vas, da Radio Mir lahko poslušate na 105,1 MHz na naslednjih kabelskih sistemih, to je Celje, ki pokriva Rogaško Slatino, Vojnik, Vitanje, Zreče, Dobrne, Mozirje, Nazane, Gornji Grad, Luče, Solčavo, Mislinjo, Slovengradec, Cirkovce, Dravsko polje, Gerečev vas, Kunguta, Lenart, Maribor, Miklavž, Ormož, Pobrežje in tudi ekran Poljčane, Pragersko, Ptuj, Radljev, David, Otoš, Selnica, Ruše, Starše, Dobrno, Tezno, Vuzenica in Žalec. Več lahko najdete na www.trera.si in www.turnšek.net. Obveščam vas, da lahko Radio Mir poslušate tudi na 97,3 MHz v Novi Gorici, Krombergu, Pristavi, Rožni dolini, Solkanu in Šempetru, to se pravi na Primorskem. Radio Mir lahko poslušate tudi v stereotehniki, to je v sistemu Telius, v Ljubljani, Mariboru, Celje, Novem mestu, Trbovlje, Grosuplje in tako naprej. Lepo pozdravljam gospodu Višnjo na Radio Mir Međugorje. Lep pozdrav, gospođa Višnja, i hvala za prijem. Lijep pozdrav svim slušateljima i svim gledateljima vaše televizije. Dobar im dan, hvaljeni su si Marija. Evo, srdačno vas pozdravljamo iz Međugorja, gdje je sjedište radio postaje Mir Međugorje. To je jedno malo mjesto u Hercegovini, do unatrag 3 desetljeća gotovo nepoznato, a sada jedno od najpoznatijih mjesta u svijetu. I stoga nam je evo i čast, ali i odgovornost imati sjedište upravo u ovom mjestu. Možda kako ste došli na ovaj radio? Neki u životu često nazivaju stvari slučajnošću, neki drugi kažu da je to milost. Pa ja bih ipak bila bliže ovom drugom izrazu, da je to milost koju mi ne znamo ni početak ni kraj, ne znamo ni kroz što sve moramo proći u svemu tomu, ali evo nakon nekih drugih radija, ja imam dosta radijskog iskustva na radiju Široki Brijeg, Radio Mostaru, zatim Hrvatskom radiju Herceg Bosna, sada se to zove Radio Herceg Bosna i to bi otprilike bila razina državnog radija hrvatskoga u Bosni i Hercegovini. Došla sam prije 5,5 godina na radio postaju Mir Međugorje. Nekada ranije me jedna kolegica zvala i kada me poslije pitala zašto sam sada došla, a tada nisam došla, onda sam kazala ne znam zašto tada nisam, ni zašto sada jesam. To su, ja bih rekla, putovi koje mi ne možemo uvijek predvidjeti, ali evo, hvala Bogu, sada sam ovdje i
lijepo je biti ovdje, lijepo je biti na ovom radiju, tim više što ja svako jutro i svako popodne se vozim na jednoj dosta dugoj relaciji, nekih 37 km od moje kuće do radnog mjesta, a povezujem zapravo dva velika gospina svetišta tim svojim hodočašćem svaki dan na Širokom Brijegu i u Međugorju. Dakle, došla sam prije 5,5 godina, radila sam kao novinar-voditelj. Evo, odnedavno sam od prošle godine i vršiteljica dužnosti glavne urednice Radio Postaje Mir Međugorje. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da predstavite Radio Postaje Mir Međugorje, možda i stanice, frekvencije. Da. Radio Postaja Mir Međugorje je proslavila jesenas 10. rođendan. Dakle, radio je utemeljen 25. studenoga 1997. godine. Pokrenula ga je jedna grupa entuzijasta, građana, ljudi koji su bili oduševljeni Međugorjem, međugorskom porukom, porukom Kraljice Mira i dolaskom Kraljice Mira na ove prostore. Ti su ljudi željeli prenijeti krunicu i misu i onima koji nisu mogli navečer doći na taj večernji molitveni program koji je krenuo i na koji je dolazio svatko iz župe tko je mogao doći, tko je bio pokretan i naravno iz okoline. I da bi približili krunicu i svetu misu, da bi je donijeli u domove, pokrenut je ovaj radio sa odašiljačima maloga dometa i dolazio je u domove župe. Kasnije se radijski program širio i postojao respektabilan radijski program. Tako da, evo, nakon 10 godina, odnosno već i prije te 10. obljetnice, mi imamo 24 sata programa dnevno, čujemo se na širokom prostoru, imamo 14 odašiljača, pokrivamo cijelu Bosnu i Hercegovinu, veći dio Hrvatske. Znam da i u Sloveniju dopiru naši radijski valovi putem zemaljskih odašiljača, ali se putem satelita čujemo i u Europi, na Bliskom istoku, Sjevernoj Africi i naravno mi smo na internetu stalno dostupni u čitavom svijetu. Što još reći, osim da, evo, slušatelji će možda najbolje, oni koji žele slušati Radio Postaja Mir Međugorje, na našim stranicama naći sve druge upute kako doći na koju frekvenciju, kako doći na satelit, a naše su internet stranice www.medjugorje.hr. Možda bi na kratko i predstavili vaš program za možda koji nas sada prvi put prate i čuje za ovaj divan radio. Dakle, imamo 24 sata programa dnevno i okosnica našega programa je i dalje molitveni program. Ono što slušatelji najviše žele čuti na našem radiju, to je upravo večernji prijenos molitveno-liturgijskog programa iz crkve Svetoga Jakova u Međugorju, koji počinje krunicom u 17 sati zimi, u 18 sati ljeti, a u 19 sati je sveta misa ljeti, zimi u 18 sati. Imamo još puno molitvenih i drugih duhovnih sadržaja u našem programu. Tako recimo preuzimamo dnevnik Radio Vatikana, odnosno mi ga odloženo emitiramo. Ujutro u 5 sati onaj od sinoć koji smo imali sinoć recimo u 22 sata, imamo ga ujutro u 5 sati. Već u 5 sati i 30 minuta molimo krunicu. U 6 sati je špica početka našega programa, iako zapravo on traje neprekinuto. U 6:30 već imamo jutarnju molitvu, u sklopu koje i onih 7 očenaša, što je zapravo Blažna Djevica Marija, Kraljica Mira, tražila da svaki vjernik moli svakoga dana. U 7 sati pročitamo posljednju gospinu poruku, ide međugorska himna, pjesma Majci Mira. Zatim u 7 sati i 15 minuta imamo biblijsku poruku dana i njezino kratko tumačenje. U 7 sati i 30 minuta jednu kratku rubriku Vjera, znanja i spoznaja koja govori o terminima kršćanskim. U 7 sati i 45 minuta imamo jednu izvrsnu rubriku koju uređuju svećenici i časne sestre, zove se Duhovni poticaj živo vrelo, ja bih rekla da je upravo poticajna rubrika. U 8 sati imamo rubriku Svetac dana. U 8:15 donosimo servisne informacije, u 8:45 imam, u 8:30 marketinški blok, jer imamo i marketing u našem programu. U 8:45 učimo hrvatski, stalno učimo svoj jezik. U 9 sati će u skoroj budućnosti biti vijesti, a sada imamo tu servisne informacije. U 9 sati i 30 minuta opet imamo promidžbeni blok, u 10 najavljujemo programske sadržaje kao i ujutro u 6 sati. Onda u 10 sati i 15 minuta imamo različite tematske rubrike svakoga dana.
U 11, u 13 i u 16 sati i 15 minuta su naše vijesti. Nakon 11 sati uglavnom imamo od 11 i 15 tematske emisije. U podne je Angelus, molitva Anđeo Gospodnji. Od 1:15 i 15 sati i 10 minuta su također tematske emisije. U 15 sati i 45 minuta svakoga dana preuzimamo dnevnik, zapravo vijesti iz života crkve Hrvatskog katoličkog radija. Imamo jednu lijepu rubriku Kutak za podupiratelje, jer mnogi naši slušatelji žele pomoći rad ovoga radija i oni koji se na to odluče to zapravo čine jednom skromnom donacijom. Godišnja je pristojba 40 konvertibilnih maraka, to bi bilo otprilike 20 eura i time pomažu održavanje tolikih odašiljača i satelita, zrno po zrno pogača po toj ili kamen po kamen palača, tako i mi s tim malim prilozima uspijevamo ostvariti zapravo značajnu pomoć u našim velikim materijalnim troškovima. I nakon te rubrike, navečer je, kako sam kazala, molitveni program koji mi uvijek prenosimo iz Župne crkve Svetoga Jakova u Međugorju. Ono što još prenosimo, osim krunice i mise, jeste četvrtkom nakon svete mise pobožnost klanjanja Isusu u presvetom oltarskom sakramentu, a petkom imamo također u crkvi čašćenje Kristova križa. Mi to ne prenosimo, ali u korizmi prenosimo u tom dobu put križa iz crkve. Imamo druge tematske emisije navečer. Dakle, imamo jedan program koji obuhvaća sve društvene, sve teme iz života, ali naravno ono što slušatelji najviše vole i ono što jeste okosnica našega programa, to su vjerske teme. To je istina. Možda bi vas zamolio za kako neko od slušalca koji nas sada prate preko TV ekrana u Sloveniji ili možda u Hrvatski, kako može da je dopiratelj vašemu radiju Mir Međugorje? Na kratko. Opet ću pozvati na najjednostavniji način danas u današnjem vremenu suvremenih komunikacija otići na naše internet stranice www.medjugorje.hr i potražiti radio postaja. Čak i na linku vaše televizije pod glasnik Mira može se otvoriti naš radio i tamo će se naći pristupnica. Ta pristupnica se može popuniti i poslati elektroničkim putom, a može se jednostavno nazvati naš radio telefonom, tamo su također brojevi, ili poslati poštom svoje podatke, dovoljno je ime i prezime, datum, mjesec, godina rođenja, adresa, telefonski broj i jedna ona mala privolica da želite biti podupiratelj. Neki nas podupiru molitvom, mnogi mole za uspjeh ovoga radija, što nam je također potrebno, što bismo mi bez Božje pomoći. Ali evo i ti novčani prilozi su potrebni i mnogi se ljudi odlučuju sa svih strana biti naši podupiratelji. Dakle, jedna mala godišnja pristojba koja se može uplatiti ili na račun ili osobno kada se jednom u godini dođe u Međugorje. Lijepo, lijepo. Kako vi vidite ovo Međugorje, čitav duhovni sferu i možda? Fenomen Međugorja. Pa zaista to jeste jedan fenomen. U sred ljeta, u jednom danu, djeca su imala slobodno popodne, samo zato što je to bila svetkovina, što je bio Sveti Ivan Krstitelj i što se nije radilo u polju. Ovaj kraj je poznat po izvrsnoj lozi, izvrsnim, vrlo kvalitetnim vinogradima, odličnim vinima i duhanu. I to se jako puno radilo, a oko svega toga treba puno posla, puno raditi i tu su uvijek na malim privatnim gospodarstvima angažirana i djeca. Dakle, budući da je bio Ivandan, djeca su bila slobodna i igrala su se i ta njima neobična pojava se dogodila na brdu. Neki u to ni danas ne vjeruju, mnogi vjeruju, ali neki iščekuju znak. Međutim, ono što je meni osobno najveći znak jeste ono što se zapravo svakoga dana u Međugorju događa. Jedan biskup iz svijeta je Međugorje nazvao ispovjedaonicom svijeta. Tu ljudi dolaze na posebnu ispovijed. Tu ispovijed traje, tu su često životne ispovijede, tu ispovijed dugo traje. Tu nije samo kleknuti pred svećenika, dobiti odrješenje, ustati se i otići. Ljudi tu žele dobiti u ispovijedi nešto više, zapravo se susreću s Bogom. Kako ja vidim taj fenomen? Izići i vidjeti sve te hodočasnike koji tu mole. Vani, naravno, izvan kruga crkve, prate
ovakva mjesta gdje dolazi puno hodočasnika neophodni, rekla bih, objekti, što suvenirnice, restorani i sve drugo što treba biti u ponudi. Ali unutar kruga crkvenoga samo su mjesta molitve, crkva, kapelica, klanjanja. Puno puta sam pomislila kada bih napravila u popodnevnim satima, recimo u 2-3 popodne, fotografiju u kapelici, koliko ljudi tu klanja se pred presvetim oltarskim sakramentom, tiho, u tišini, neorganizirano. Bi li mi netko povjerovao kada vidi fotografiju da to nije nešto organizirano, koliko je to ljudi, pogotovo ljeti kada je više hodočasnika. Vjerojatno bi mi teško povjerovao zapravo to spontana traženja Boga i molitve. Tu se puno moli. Imate u zadnje vrijeme postaje otajstava svjetla ovdje iza vanjskog oltara župne crkve, a uz brdo ukazanja su već davno postavljena otajstva radosna, žalosna i nešto kasnije slavna. Zatim odlazak na brdo Križevac i svi oni objekti koji su se poslije dogodili, zapravo sve te kuće gdje su mnogi koji nigdje nisu imali nikakav dom, našli upravo svoj dom. Rekla bih Čenakolo, jedna od brojnih kuća sestre Elvire za liječenje ovisnika, pa majčino selo, jedinstveno selo u svijetu, jedno malo područje na kojem su napravljene kuće kao obiteljske u kojima živi od 6 do 8 do 9 djece sa jednom časnom sestrom i jednom civilnom osobom, najčešće ženama koje su slobodne, koje volontiraju tu i rade i koje odgajaju tu djecu koja su došla sa svih strana jer nemaju obitelji iz raznoraznih razloga i tu su se našla kao u jednoj kući, kao u jednoj obitelji. Tu se zajedno obitelji mole, idu u školu, pomažu jedni drugima, mlađi starima. To su dakle ti plodovi Međugorja kojih ima još puno. Duhovnost je dakle ovdje na prvom mjestu i to je ono u čemu ili iz svjedočanstva hodočasnika zapravo prepoznajem tu kraljicu mira, njezino djelovanje. Evo, unatrag možda mjesec dana razgovarala sam s Miss svijeta iz 82. godine, ona je došla u Međugorje, to je jedna prelijepa i vrlo dobro ga izgleda, izgleda kao da je 20 godina, jedna žena iz Dominikanske republike, majka 4 djece i vjernica. Ona je čak rekla, a to su i mnogi rekli, da snažnije dožive Međugorje nego Lourdes ili Fatimu. Treba ovdje doći na festival mladih, treba doći na susret svećenika, na još neke druge susrete, ali treba doći i u tišini i osjetiti tu duhovnost Međugorja. Recimo, sjećam se svjedočanstva jednog svećenika koji je sasvim slučajno, bili su skupina jedna na putu iz Australije, je došao i čak mu se uopće nije išao u Međugorje, posjetili su neka druga mjesta u Europi i kaže, kada su ovi htjeli moliti, on je bio protiv toga da se moli u tom putu. U Međugorju su trebali ostati samo dan, dva, grupa je otišla, on je ostao 3 mjeseca, a nakon 4 godine je otišao već, čuo je Božji poziv i danas je svećenik. Ja bih se vam na kraju zahvalio u ime svih slovenačkih slušalca koji slušaju Radio Mir Međugorje po čitavi Sloveniji i svih gledalca na slovenačkih 5 televizijah. I što bi kazali na kraju našim gledalcima u Sloveniji za kraj ove lijepe emisije i za predstavitev ovog krasnog, divnog radija? Što reći na koncu? Pa ja se nadam, budući da puno slovenskih hodočasnika dolazi u Međugorje, da oni ponajbolje znaju Međugorje, da ga već poznaju, da možda više o njemu znaju nego ja, iako sam ja tu svaki dan. I to je lijepo. Lijepo je ako su osjetili plodove Međugorja, duhovne plodove koje svatko nosi u sebi, kojih ima najviše i o kojima svatko može najbolje posvjedočiti. A za one koji nisu upoznali Međugorje, preporučujem da možda jedanput dođu u Međugorje ako još nisu bili i neka samo se prepuste, neka osjete tu duhovnost Međugorja, tu ljepotu Međugorja. Naš radio donekle prenosi ono što Međugorje jeste, barem kroz ovu molitvu svako večernju i misu i kroz druge programske sadržaje. Želimo i napredovati naravno na tom putu, želimo imati i dobru glazbu koja odgovara našem programu, koja je sastavni dio radija i želimo jednostavno biti ono što u imenu jesmo, radio postaja Mir Međugorje. I naravno pozdravljam sve međugorske hodočasnike iz Slovenije i još više od toga sve vaše drage gledatelje.
Zahvaljujem se vam za gostoprimstvo i vam želim sve dobro isto i vam, vašim saradnikama na Radio Mir Međugorje. Zahvaljujem se gospe Višnji za sprejem, da ste bili za gledalce oddaje Pot poti. Lepo vas pozdravljam iz Međugorja in hvala za pozornost. Lijep pozdrav župniku Župi Međugorje, to je župnik fra Petar Vlašić. Hvala Isus i Marija. Dragi hvaljeni Isus i Marija. Molim da se ukratko predstavite našim slovenačkim gledalcima. Ja sam fra Petar Vlašić, župnik u Međugorju. Rođen sam 19. srpnja 1938. u Sovićima, općina Grude, župa Gorica, Sovići. Pučku školu sam završio, tada je bila mala matura, u Sovićima. Maturirao sam 54. Zatim sam pošao u Sjemenište, u Sinj. I 2 godine sam bio u Sinju, gimnaziji u Franjevačkom Sjemeništu. Zatim polazim u Zagreb, u klerikat, gdje stanovali smo u Gospe Lurske, Vrbanićeva 35. I tu sam 58. 59. sam položio veliku maturu i onda sam pošao u vojsku. Bio sam vojnik 23 mjeseca, Valjevo, Beograd, Novi Sad.
kad sam završio vojni rok, onda sam pošao i upisao teološki fakultet u Ljubljani 21.10.1961. I stanovao sam Dolničarjeva 4 u Sjemeništu. I završio sam tu godinu, položio bogoslovije i onda sam se vratio novicijat na Humac u Hercegovinu i godinu dana sam obukao sam franjevački habit i završio godinu novicijata i tada nastavljam svoj teološki studij u Sarajevu. I 1966. sam slavio mladu misu, završio bogosloviju i došao na teren u Hercegovinu, franjevački samostan Humac. Tu sam bio na stažu, tada se reklo da smo na stažu, 2 godine nepune i onda sam postao župnik u selu, u župi Rasno kod Širokoga Brijega i tu sam ostao malte ne 9 godina. Onda sam pošao u župu Kongoru, to je općina Tomislavgrad, tu sam bio 6 godina, onda sam bio u Posušju 2 godine, onda u Ljutom Dolcu 2 godine, malo više, pa u Mostaru sam bio župni gvardijan, malo, nisam tu bio puno i onda sam pošao u Široki Brijeg gdje sam bio župnik 3 godine i 1991. sam iz Širokoga Brijega pošao u župu Blagaj. To je pro Neretve se kaže tamo i tamo me zatekao Domovinski rat 1992. godine, ali sam na tom terenu ostao 8 godina Blagaj Buna. Tu je bilo, težak je to bio život, rat je bio vrlo opak. I 2000. godine sam napustio župu Blagaj Buna i došao sam u Međugorje kod braće i ovdje sam radio, ispovjedao, propovijedao i bavio sam se ekonomijom. Vodio sam ekonomiju naše kuće u Međugorju koja nije ni malo lak posao. I evo, i ne sluteći da ću po stare dane postati župnik, postao sam prošle godine u 9. mjesecu župnik župe Međugorje. Ja kažem da je to, ovo je najveća župa na svijetu Međugorje. Pa neki stanovi, ja kažem, jest najveća. Hodočasnici cijeloga svijeta dolaze u Međugorje. I ovdje živim i radim kao župnik sa svojom subraćom i ovdje nas ima 10 svećenika u Međugorju s jednim časnim bratom i 5-6 časnih sestara. Mi radimo tu u Međugorju. To je najkraća crta. Sada bih vas zamolio da predstavite župu Međugorje ukratko. Župa Međugorje godine 2007. u mjesecu svibnju navršilo se puni 115 godina od kada je ondašnji mostarsko-duvanjski biskup Paškal Buconjić odcijepio župu Međugorje od matične župe Protnjog Radnići i proglasio je samostalnom. Međugorska je župa tijekom gotovo 100 godina živjela životom ni po čem različitim od ostalih župa u blizini. Duhovni je rast bio zamjetan, članova 3. franjevačkog reda bilo je veoma mnogo. S druge strane, župi je bilo unutarnjih nesuglastica koje su kočile napredak. Upravo je zbog toga teško išlo sa izgradnjom nove crkve. Župljani su živjeli teško, radilo se puno od jutra do noći, zarađivalo se malo. Društveni sustavi u kojima je živjelo pučanstvo Hercegovine nisu nikada bili naklonjeni hrvatskom narodu. Svi su uglavnom gledali kako im oduzeti ono što im pripada. Malo tko je nastojao unaprijediti ovaj kraj. Oduševljenje zbog stvaranja vlastite države 1941. godine bilo je kratkotrajno, onoliko koliko je trajao rat, do 1945. i završilo katastrofalno. Brojni mladi životi utrniti su tijekom rata, a još više njih po okončanju rata i nakon predaje oružja, počevši od Blajburškoga polja u Austriji, a završavajući na bezbrojnim poznatim i nepoznatim stratištima.
Župa Međugorje je u posljednjim godinama međutim postala ne samo najpoznatija župa u Hercegovini i u hrvatskom narodu, nego i u čitavom svijetu. Naime, u mjesecu lipnju 1981. godine nekolicina djece iz sela Bijaković, župa Međugorje, počela je tvrditi da im se ukazuje Blažena djevica Marija Gospa. U svome iskazu nisu posustali do danas, unatoč raznim sumnjičenjima, izrugivanjima, pa čak i maltretiranjima od strane komunističke policije. U Međugorje od tada dolaze tisuće i stotine tisuća hodočasnika svake godine, a do sada ih je bilo nekoliko milijuna. Međugorje je postalo najveće molitveno središte u čitavom svijetu. Ipak Međugorje nipošto ne postoji tek od 1981. Prvi put se ime Međugorje spominje 1599. Tada je Međugorje bilo crkveno sjedište jednoga dijela Brotnja, jer se navodi kao jedna od katoličkih župa kojom su upravljali Franjevci iz samostana u Zaostrogu. Kasnije je prostor današnje Međugorske župe bio površinom prevelike župe Brotnja. Ta je župa također sjedište imala u raznim selima, jer Franjevci siromašni i neprestano progonjeni od Turaka nisu mogli niti imati pravi župni župa, nego su se snalazili kako su mogli. Najčešće su obilazili od sela do sela, boravili kod svojih župljana i kršom slavili svete mise i obavljali sakramente. Od sredine 18. stoljeća zasigurno znamo da je sjedište Broćanske župe bilo u selu Gradnićima. Župa je prostorom više sličila nekoj biskupiji nego župi, kako zapisa negdašnji broćanski župnik fra Petar Bakula. Obuhvaćala je prostor čitavoga Brotnja, kao i Čapljinski i Gabeljski kraj. Poslije se odcijepila Gabela sa Čapljinom 1854. a 10 godina kasnije i Gornje Brotnjo sa sjedištem u Čerinu 1864. Župa Međugorje osamostalila se 1892. godine. Župu Međugorje danas tvori 5 sela. Međugorje, Bijaković, Vionica, prilično udaljeno selo Šurmanci te Miletina. U dekretu o osnutku župe iz 1892. godine Miletina se uopće ne spominje, nego je očigledno bila ubrojena u selo Međugorje. Župa je kanonski utemeljena 1. svibnja 1892. godine dekretom mostarsko-duvanjskog biskupa fra Paškala Buconića. Kao razlog osnutka te nove župe biskup navodi višegodišnje zamolbe vjernika s toga područja, koji su svoje zamolbe temeljili na prevelikoj udaljenosti od sjedišta njihove dosadašnje župe Brotnje u Gradnićima, kao i sve veći broj katoličkih vjernika u selima koja su za sebe tražili novu župu. Prva župna kuća u Međugorju sagrađena je 1892. godine. Bila je ogromna i ukusna, pod navodnicima, sagrađena je uz pomoć biskupa fra Paškala Buconića i vjernika Međugorske župe. Gradnju su vodili ondašnji gradnički župnik fra Pavo Petrović i njegov pomoćnik fra Pio Knezović Bago zvani. Kuću su iznutra uredili i osposobili za udobno stanovanje župnik fra Mio Rubić 1894-95. i njegov nasljednik fra Nikola Šimović 1895. do 99. Kuća za stanovanje bila je dakle gotova svakako prije nego je biskup Buconić 1892. godine izdao dekret o osnutku nove župe. Ta je župna kuća naravno tijekom desetljeća preuređivana u službi sve do današnjih dana. Potpuno je preuređena 1961. godine kada je u prizemlju uređena kapelica veličine 13x5, koja je privremeno do izgradnje nove župne crkve 1969. služila kao crkva. Nova župna kuća uređena je u najnovije vrijeme sukladno naraslim potrebama vezanim za povećanje župnog osoblja. Prvu je župnu crkvu
izvanrednom zauzetošću, trudom i požrtvovnošću, sa izdašnom potporom vjernoga puka, sagradio otac Fra Nikola Šimović 1896. i 97. Ta je crkva međutim uskoro postala ruševna, pa je valjalo misliti na izgradnju nove crkve. Plan za novu crkvu načinio je poznati arhitekt Stjepan Podorski. Pripreme za izgradnju započete su već 1925. a sa kopanjem temelja započelo se u lipnju 1935. nakon čega su podignuti vanjski zidovi u visini od oko 3 metra. Na tome se stalo. Razlozi su bili nesloga Župljana oko lokacije, izgradnje nove crkve, ratne i poratne neprilike, siromaštvo itd. itd. Tako je crkva današnja u čitavom svijetu. Poznata Međugorska župna crkva dovršena tek u poratnim godinama od 1966. do 1969. Crkva je blagoslovljena 19. siječnja 1969. nakon čega se nastavilo s finim radovima na crkvi, osobito u njezinoj ponutrici. U župi postoje 3 podružne crkve, 3 filijale. U Vionici, u Miletini, u Šurmancima, na Brdu i napravljena nova crkva 2000. u Polju, koja je blagoslovljena na čast milosrdnog Isusa i mnogi hodočasnici hodočaste u Šurmance milosrdnom Isusu. U povodu 1900 obljetnice Kristove smrti i uskrsnuća 1933. na brdu Šipovcu je župnik Fra Bernardin Smoljan sa župljanima podigao veliki betonski križ po kojemu se onda brdo prozvalo Križevac. Bilo je to početkom 1934. godine. Križ otada dominira nad čitavim Brotnjom, a od početka ukazanja postao je poznat u čitavom svijetu. Župa Međugorje u godini osnutka 1892. imala je 1660 žitelja. Kasnije je taj broj neprestano rastao. Godine 1902. župa je već imala 2121 žitelja, a 1933. u župi Međugorje je u 418 katoličkih kuća živjelo 4504 vjernika. Neposredno pred početak Drugog svjetskog rata župa je dosegnula svoj vrhunac. 1940. imala je 4176 župljana. Rat je odnio brojne žrtve iz Međugorske župe, tako da je broj vjernika u 1964. godini bio za gotovo 1000 manji. Tada je u Međugorskoj župi bilo tek 3202 vjernika. Kasnije se broj žitelja smanjivao, na što je dakako najviše utjecalo oseljivanje s područja župe kao i smanjenje nataliteta. Župa je 1975. godine imala 2924 katolička žitelja koji su živjeli u 551 obitelji. Godine 1986. u župi u 560 obitelji živi 2630 katolika. A 1991. tu živi 3142 žitelja, iz čega je vidljivo da su Gospina ukazanja pozitivno djelovala na demografsku sliku župe, jer se župljani više nisu iseljavali, budući da su dovoljno posla nalazili kod kuće, uglavnom dočekujući hodočasnike. Godina 2005. bilo je vjernika 4807 vjernika, a u 2007. godini župa Međugorje prelazi preko 5000 žitelja. Ovo je bio kratak opis župe Međugorje. Što bi kazali naši gledalci u Sloveniji za kraj emisije? Svojim prijateljima u Sloveniji, štovateljima Majke Božje, kraljice mira, bi poručio da nastave hodočastiti u Međugorje. Ovdje sam skoro 8 godina puni i promatrao sam veliki broj hodočasnika Romario dolazi iz Slovenije u Međugorje.
i mogu iskreno reći, ne laskajući, koji dolaze vjernici iz Slovenije, da su to odlični ljudi, kulturni ljudi, pravi vjernici, pravi kršćani. Ja im se divim. I samo ću reći još i ovo, ja lijepo pozdravljam sve pučanstvo Slovenije i pozivam da dođu u Međugorje. I kraljica mira, naša nebeska majka, blažena djevica Marija, kraljica mira, neće ostati dužna. Ona je naša prava mati, ona je mati Božja. Župnik Peter, ja se vam iz srca zahvaljujem za emisiji. Hvala da ste bili u emisiji Putevi i neka vas Bog čuva i poželim vama i svima u župi mir i sve dobro i neka vas Bog čuva. U ime, osobno svoje ime, u ime cijele naše kuće, još jedan put pozdravljam vas i sve građane Slovenije. Hvala lijepa, hvala Isus i Marija. Na svidanje i srećna vam pot. Spoštovane gledalke, cijeli gledalci, zahvaljujem se vam za pozornost in vas lepo pozdravljam. Do naslednjega snidenja oddaje Poti. Hodočasnici, srdačno vas pozdravljam i želim vam iskrenu dobrodošlicu na naš večerašnji molitveni program. Pozdravljam i pozivam na molitvu sve slušatelje radio postaje Mir Međugorje. Obratimo se molitvom Kraljici mira sa željom da sve naša korizmena nastajanja, sva odricanja i sve ono što želimo poboljšati u svom životu postanu trajna vjernost. Neka se naši životi i naše obitelji po zagovoru Kraljice mira što više suobliče i približe Evanđelju. Zato molimo otvorena i iskrena srca. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I glaube, I believe, credo, creed, vjerovanje. Vjerujem u Boga Otca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Otca Svemogućega, odonu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Ćemo radosno tajstva, Treuen Reiche Geheimnisse, Joyful Mysteries i Mystery Gaudiosi.
Prvo radosno tajstvo, anđeo Gabriel navijestio Mariji da će začeti po Duhu Svetom i roditi Spasitelja svijeta. Prefibivum Annunciation Annunciationem. Mario, želimo poput Tebe vršiti Očevu volju. Daruj nam hrabrost i ustrajnost za prepoznavanje i vršenje volje Božje u ovom svijetu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Drugo radosno tajstvo, blažena djevica Marija pohodi svetu Elizabetu. Bezohvaj Elizabet, vezi tu Elizabet.
La visita a Elizaveta. U današnjem svijetu je mnogo onih koji žele čuti radosnu vijest. Mario, pogledaj na sve svećenike, redovnike, redovnice koji u misijama navještaju i šire radosnu vijest. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Blagoslovljen Bog i presvetomu ime, blagoslovljen Bog, on život daruje. Blagoslovljen Bog i presvetomu ime, blagoslovljen Bog, on život daruje. Treće radosno tajstvo, Isusovo rođenje u Betlehemu, Geburt Jesu, Jesus is born, la nascita di Gesù. Molimo za nerođeni život, za novostvorene mlade obitelji
i za dostojanstvo života svakog čovjeka. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo, zdravo, zdravo Marijo, zdravo, zdravo, zdravo Marijo. Četvrto radosno tajstvo. Blažena djevica Marija i Josip prikazuju Isusa u hramu. Darbringum im tempel, the presentation, la presentazione di Gesù. Prikažemo Isusu u našim molitvama djecu i mladež, da ostanu uvijek na putu vjere i evanđelja. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i oprosti nam duge naše, kako mi oproštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ovo je pjesma Međugorja, poziv je to za cijeli svijet, poziv za ljude dobre volje, da nađu sreću i mir. Da pjevamo Ave Marija, pjesmu našu nek čuje sav svijet. Da pjevamo Aleluja, za novi bolji svijet.
i blagom mojim koracima sudi, jer život pun je zasjeda i tame, a svi smo slabi, svi smo samo ljudi, ko sjene tonu stoljeća i puci, i srce često za prolaznim luta, a ti tek znadeš svrhu moga puta i pravi život u tvojoj je ruci. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. Svi smo samo ljudi. I ništa nemam što čuvati mogu od prolaznosti u kucanju sata. Gorku sam čašu već ispila mnogu i strah je često kucao na vrata. Okreni lice i pogledaj na me i blagom mojim koracima sudi, jer život pun je zasjeda i tame, da svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. I zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi. Zato blago kada klonem sudi, jer svi smo slabi, svi smo samo ljudi.